Moje ime je Dejana Varnica i ja sam stručni suradnik psiholog u Osnovnoj školi Josipa Matoša u Vukovaru. To je škola za učenike s većim teškoćama u razvoju, koju pohađa oko 60-ak učenika s različitim teškoćama dobi 7 do 21. godine. Cilj našeg projekta Čarobni san bio je uključivanje životinja u odgojno-obrazovni proces, odnosno poučavanje učitelja, u ovom slučaju edukacijskih rehabilitatora, kako uključiti životinje u odgojno-obrazovni proces, odnosno kako primijeniti principe, načine i oblike terapije uz pomoć životinja u svakodnevnom radu. Zahvaljujući ovom projektu, naša škola je obogatila svoj kurikulum za školskog ljubimca. Gricka, to je naš zamorac koji s nama uči, radi, čita, računa i sve drugo što treba raditi jedna škola. Zahvaljujući mojim kolegicama i kolegama edukacijskim rehabilitatorima, zahvaljujući ravnateljici škole koja je projekt podržala, mi smo danas bogatiji za jedno novo iskustvo. Hvala Erasmus Plus programu što je širom otvorio vrata za učenike s teškoćama u razvoju, tako da i mi možemo biti dio svih onih aktivnosti koje rade i drugi učenici širom Europe. Mogu samo za kraj reći, za sve one koji još nisu pokušali s Erasmusom, probajte, usudite se. Erasmus Plus vam može pomoći da unaprijedite svoj život i rad, a pogotovo da unaprijedite učenje i poučavanje u svojim školama i vrtićima.